3, 2, 1. Pojavila se priča kako trener Hajduka, Mr. Gennaro Gattuso, odlazi iz Hajduka. Priču je plasirao Zdravko Rejić, istaknuti novinar i ajmo reći nekakav dopisnik i sukomentator Hrvatske radiotelevizije. On je u jednoj emisiji rekao kako ima informacije da bi Gattusa trebao zamijeniti trener Slaven Belupa, gospodin Mario Kovačević. Vrlo iznenađujuće meni, moram reći, iako Hajduk ne igra baš neki nogomet i nismo ne osvojili neke bodove ove 4 utakmice, to je jedna vrlo hrabra informacija koja se evo pojavila u eteru Hrvatske radiotelevizije, pa me tim više me ovoga iznenadilo jer ti moraš imati konkretne dokaze, a on kaže da su bili na tom sastanku u jednom zagrebačkom restoranu pregovarači Hajduka sa trenerom Kovačevićem. Evo, za sad nitko se nije tu javio, niti je to opovrgnuo Hajduk, niti je tu se javio na to Slaven Belupo, ni njihov trener. Tako da je pitanje pravo, je li to ima nešto o tome ili je samo patka, a to je pitanje i za vas, pa pišite u komentaru. Inače, što se tiče Slaven Belupa, oni jako dobro stoje u ove 4 utakmice. Za klub iz Koprivnice osvojili su 8 bodova ove 4 utakmice, imaju 2 nerešene i 2 pobjede. Pogotovo evo, u posljednje 2 utakmice upisali su 2 pobjede. S druge strane, mi smo upisali 2 x-a, 1 pobjedu i 1 poraz. Pa ako krenemo redom, to su bili onaj domaći x protiv Slaven Belupa, pa poraz u Zagrebu od Lokomotive, pobjeda Varaždina u Splitu i posljednji x1-1 u Puli sa Istrom. Gledajući tablicu, sada se ipak nešto mijenja. Hajduk više nije prvi, jer je Rijeka pobijedila 2-0 na Opus Areni jučer. Dinamo je poslije Hajduka igrao utakmicu protiv Gorice, oni su također pobijedili 3-1 i sad se malo promiješalo, ponovno je Rijeka prva sa bodom više od Hajduka, Hajduk drugi i Dinamo je treći i Dinamo trenutno bježimo 3 boda. Imali smo 8, evo, trenutno je 3, a vidjet ćemo kako će to biti, hoće li se tu promijeniti u nekoliko sljedećih utakmica, jer sljedeće utakmice na Poljudu dolazi nam Osijek, pa nam onda ponovno dolazi doma Rijeka u kupu i onda idemo u prvenstvu u Zagreb Dinamo. U ove 3 utakmice puno ćemo toga saznat, nadam se da će krenut bolji rezultati za Hajduk, nadam se da će krenut i bolja igra Hajduka, jer evo, to za sad u ove 4 utakmice stvarno nismo vidjeli, a nismo vidjeli ni neku bajnu igru ni na onim pripremama. Kao nitko nije radio nikakvu paniku za te pripreme, jer to su pripreme, pa pusti nek se momčad dobro gradi, imaju svoj mir u Španjolskoj. Što su donijeli iz Španjolske, kakve novitete su nam ponudili, ne znam. Evo, trenutno nisam vidio ništa kreativnog. Evo, toliko o našoj igri. Brine me jedna stvar što statistički gledao sam posljednje 3 utakmice, naš najvrijedniji igrač Rokas Pukštas nije dobio ni minute. Zašto? Šta se dešava sa Pukštasom i Gattusom? Stvarno mi nije jasno. Evo, dečko nije dobio ni minute, usporedimo sa Brunom Durdovom koji također jako malo utakmica, jako malo minuta je dobio u posljednje 3 utakmice, 2 puta ušao s klupe, jedan put u 70. minuti, drugi put u 75. minuti i to nije dobro. Dakle, nemaš neki bajni rezultat, a najvrijedniji igrači ti sjede zalijepljeni za klupu. To je jedna uz igru i sve ostalo, da ne palim dalje vatru, ovo su stvari koje me smetaju. Dakle, Pukštas i Durdov moraju dobiti više minutaže. Novost je ta da je Borna Buljan otišao u Sloveniju u NK Bravo, trenutno 3. plasirani u Sloveniji. Pišite kako će biti s Osijekom, a mi se čujemo. Bye bye!